predstavljen prvi nacrt programa ovogodišnjeg dana grada Zaprešića. Zaprešićko kazalište za djecu i mlade priključilo se pomoći poplavljenim područjima humanitarnom predstavom. Dodijeljene medalje šahovskom klubu Ban Josip Jelačić. Županija raspisala novi natječaj za obnovljive izvore energije. Gledate vijesti televizije Zaprešić. Održan je koordinacijski sastanak s gradskim udrugama i predstavljen okvirni plan za obilježavanje ovogodišnjih dana grada. Kako se čini, očekuje nas bogat program. Sudeći prema okvirnom planu, ovogodišnji dani grada Zaprešića trajat će od 4. do 19. listopada. Tijekom trajanja velik će broj zaprešićkih udruga raznim aktivnostima i događanjima obilježiti i dane Jelačića. Na radnom popisu nalazi se već tradicionalna događanja poput romobilijade, kluba Zaprešćana ili Međunarodnog sajma gospodarstva. Ali i neka nova. Pa evo ga, danas smo imali tradicionalnu koordinaciju sa svim predstavnicima udruga, ustanova, odnosno institucija koje su do sada nešto predložile, odnosno dostavile prijedlog programa koje planiraju realizirati u okviru ovogodišnjih dana Jelačića, odnosno dana grada. Prema ovom radnom prijedlogu vremenika događanja, ovogodišnji dan Jelačića održavat će se u periodu od 4. do 19. listopada. I u tom razdoblju imat ćemo, kao i svake godine, tradicionalno velik broj manifestacija u čemu prednjače različita kulturna i sportska događanja, međutim bit će tu i tradicionalni međunarodni sajam gospodarstva, zatim turistička, zabavna, vatrogasna i brojna druga događanja. Ne prestaje prikupljanje pomoći za poplavom pogođena područja. Sinoć su se humanitarnom predstavom akciji pridružili i glumci Zaprešićkog kazališta za djecu i mlade. Svoju drugu izvedbu nove predstave Najveća su šteta droga i cigareta mladi su glumci posvetili vršnjacima u Slavoniji. Sav prikupljen novac od prodaje ulaznica tako će biti uplaćen u fond Crvenog križa za one kojima je to u ovom trenutku najpotrebnije. Sredstva se prikupljaju u humanitarne svrhe za pomoć njihovim vršnjacima koji su stradali u poplavama i s obzirom da su imali sad cijeli ovaj period završetak škole, nisu se stigli prije uključiti u sve ove humanitarne akcije, tako da su sad htjeli kad im je završila škola priključiti, dakle, humanitarnim akcijama. Iako mladi itekako su svjesni teške situacije na istoku Hrvatske, gdje je u nesrećenima bitna svaka kuna. Posebnu empatiju pokazali su prema vršnjacima s kojima se lakše mogu poistovjetiti. Mi smo to prikupili za onu djecu koju nemaju sad za hranu, vodu i da im se pomognu prihodi, da im mi nekako pomognemo s tom humanitarnom našom akcijom koju ćemo sad glumiti. Da, jer ipak je ima više potrebna pomoć jer puno je kuća stradalo u tome pa bi bilo ok da mi skupimo pomoć koja njima stano bitna. Priliku su iskoristili kako bi predstavu dodatno uvježbali jer već idući tjedan s njom nastupaju na Međunarodnom festivalu djece u Šibeniku. Bili su pozitivne kritike i za Najveća su šteta droga i cigareta, znači naših prijatelja koji prate naš rad, roditelja koji dolaze, rodbine i dakle građana koji su došli i koji su nas prepoznali već. Ima puno zainteresiranih mladih glumaca. Eto, nadamo se da ćemo i doprijeti i do ostalih građana koji još nisu primijetili da smo ovdje. Još jedna odlična sezona je iza mladih šahista kluba Ban Josip Jelačić. Upravo zato uprava kluba im je kao zahvalu i nagradu podijelila medalje. Riječ je o 15 mlađih kadeta koji redovito postižu iznimne rezultate na županijskoj razini, isto kao i na mjesečnim kadetskim natjecanjima s kojih se gotovo uvijek vrate s najvišim mjestima. Zbog iznimnog truda i zalaganja dolaskom na treninge svakako su zaslužili ovakvu zahvalu, ističe Robert Kupek, njihov trener. Iznimno uspješna sezona, znači možemo jako biti sretni i zadovoljni što imamo ovakvih 15 šahovskih dragulja i draguljica. Oni su, osim što su bili iznimno kvalitetni đaci, dakle sve odlični đaci, bili, to sam rekao tamo ranije, na 90% treninga, znači iako su i bolesni, dolaze redovito na treninge koje održavamo dva puta tjedno. Na ovom medalje ja mislim da je to ipak uspomena na šah ili zato što sam sudjelovao. Što planiraš dalje, hoćeš se nastaviti baviti šahom? Pa ako ću imati vremena, ali vjerojatno hoću, budem. Evo, što te toliko privlači u šahu? Ne znam, zanima me. Fora mi je, puno mi kažu da je to dobro za mozak, zabavan mi je. S takvim mladim snagama u klubu se nadaju kako će kroz 2 do 3 godine postati i prvaci Hrvatske, kako u pojedinačnim, tako i u ekipnoj kategoriji. Priliku su iskoristili kako bi pozvali nove članove da im se pridruže na redovnim treninzima. Pozivam sve zainteresirane utorkom 19.30 i petkom 17.30, stadion Inter.
Zagrebačka županija raspisala je natječaj za dodjelu bespovratnih sredstava za projekt poticanja korištenja obnovljivih izvora energije. Predviđa se sufinanciranje troškova nabave i ugradnje sustava za korištenje obnovljivih izvora energije u 80 kućanstava, a natječaj je otvoren do 16. srpnja. Maksimalan iznos za pojedine korisnike je 15.000 kuna, a isplaćivat će se u obliku vrijednosnih kupona. Detaljnije informacije i tekst natječaja možete pronaći na web stranici Zagrebačke županije. Policijska postaja Zaprešić izdvojila je jedan događaj i to provalu. Slijedi policijsko izvješće. Od događaja koji su se dogodili tijekom 24 sata na postanom području policijske postaje Zaprešić izdvojili smo jednu provalu u kuću i gospodarsku zgradu koja se dogodila u mjestu Hruševec-Kupljenski u ulici Đurinski. Od strane policijskih službenika obilaskom terena pronađeni su počinitelji ovoga kaznenog djela te je nad istima provedeno kriminalističko istraživanje i podnijeta kaznena djela. Toliko događaja tijekom 24 sata. Sutra je blagdan Tijelova. U 10.30 bit će proslavljena Sveta Misa u crkvi Ivana Krstitelja, nakon čega slijedi i procesija do crkve Svetog Petra. Pogledajte i ostale najave. 23. lipnja na jezeru Zajarki s početkom u 19.30 bit će zapaljen tradicionalni Ivanjski krijes. 25. lipnja s početkom u 9 sati povodom Dana državnosti bit će položeni vijenci i zapaljene svijeće ispred spomenika branitelja. 29. lipnja u crkvi Svetog Petra s početkom u 19 sati održat će se misa povodom Dana mjesnog odbora Stari centar. Bilo je to sve za danas, poštovani gledatelji, samo smo ponovo sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav!